Klanjski vatrogasci i njihova vatrogasna mladež, pripadnici vatrogasne mladeži iz Škalnice i neki od stanovnika općine Klana jučer su se okupili kako bi tijelima oblikovali natpis Klana. Sve kako bi snimili milenijsku fotografiju i time proslavili značajni jubilej klanjskog vatrogastva. Među njima je bila i njihova načelnica. Oni su jedan jako važan segment cijelog našeg života, znači ne samo kao vatrogasno društvo, već općenito u svakoj sferi života, očito od kulturnog, znači za svim manifestacijama su uključeni, do recimo sad smo imali poplave, isto su nam bili glavni. 40 godina, zaista smo ponosni na tih 40 godina. Imamo 88 odraslih članova i imamo 50-ak djece koji rade kroz dvije kategorije od 6 do 12 i od 12 do 16. Maja je također u vatrogasnom društvu ili nije? Upisana sa danom rođenja. Upravo su najmlađi članovi bili najuzbuđeniji tijekom snimanja milenijske fotografije. Kako se zoveš? Helena. Helena, ti si isto vatrogasci? Da. Već, koliko imaš godina? 5. Kante stavljamo vodu i to u brentače i onda moramo tu srušiti bocu. Vatrogasci su dobri i za pomoć ljudima jako dobro služe. Od kad si ti u vatrogasnom društvu, Klana? Dugo već. Mali vatrogasci imaju i previše energije, no sve ih je ipak lijepo posložio i uspio održati mirnima Šime Strikoman. I to s vrha vatrogasne dizalice. Inače mi u tom svom milenijskom svijetu imamo posebnu grupu slika sa temom vatrogasaca, tako da nam je izuzetno drago da se taj niz nastavlja. Šime Strikoman snimanje milenijskih fotografija bavi se još od 2000. godine, a ovo mu je 589. po redu.